Nagibni vlak koji je vozio iz Zagreba u Split jučer je u 12 sati i 8 minuta iskočio iz tračnica u mjestu Rudine kod Kaštela. Prema podacima Ministarstva zdravstva 6 je osoba poginulo, 8 ih je teže ozlijeđeno, a 50 lakše. Među mrtvima su hrvatski, španjolski i francuski državljani, potvrdio je šef patologije splitskog KBC-a. U bolnici je spremljeno 12 operacijskih sala te su svi liječnici vraćeni s godišnjih odmora kako bi se unesrećenima pružila što bolja pomoć. Prema informacijama putnika, vlak je u jednom trenutku počeo naglo ubrzavati, nakon čega je izletio u blagom desnom zavoju. Jadranka Kosor, hrvatska premijerka, ovaj je tjedan potvrdila da će Saboru uputiti prijedlog o povećanju PDV-a s 22 na 23%, te uvođenje kriznog poreza od 3% na plaće veće od 3.000 kuna. Mišljenje o državnim financijama sindikalisti su simbolično izrazili bacanjem novčića u zagrebački zdenac života, pozivajući da resorni ministar Ivan Šuker nakon posezanja u radničke džepove za krpanje državnih rupa zagrabi i u nju. Prema objašnjenju potpredsjednika Matice hrvatskih sindikata Vilima Ribića, potpora koja je dana za nove namete bila je nužna da se spasi sporazum koji je država sklopila sa zaposlenicima u javnim i državnim službama, te izbjegne novo smanjenje plaća u tom sektoru. Iz Matice poručuju kako nisu izdali građane, te da nisu dali potporu vladi, ali u postojećoj situaciji svi moraju sjesti za stol, iznijeti prijedloge i raditi na rješavanju nastaloga stanja. Hrvatska narodna stranka objavila je da će Vesna Pusić biti predsjednički kandidat te stranke. Radimir Čačić na Trgu žrtava fašizma objasnio je da oni stranka smatraju da je Vesna Pusić najbolji izbor za predsjedničkog kandidata. Nakon što su 2000. godine kandidirali pobjednika za predsjedničke izbore zajedno sa koalicijskim partnerima, HNS će to ponovo učiniti, ali ovaj puta sam. 20. srpnja 1969. godine, točno u 9 sati 56 minuta i 15 sekundi, čovjek je kročio na mjesec. Živa slika prvih ljudi na mjesecu u moru tišine prikovala je više od 500 milijuna ljudi za televizijske ekrane. Tehnologija prijenosa slike iz svemira zadivila je svijet. Neil Armstrong, Buzz Aldrin i Michael Collins prvi su ljudi koji su sletjeli na mjesec. Za njih je to bio zaista mali korak, no bio je to izuzetno veliki za čovječanstvo, kojemu sljedeći cilj osvajanje crvenog planeta Marsa.